Politički događaji prestižu jedan drugog i meni je sve to jasno da odvraća pažnju od nekih tema kao što je ova danas. Mi smo dugo odgađali ovo upravo radi tih razloga, međutim mislimo da je vrijeme da to iznesemo van. Radi se o ozbiljnoj stvari, radi se o stvari koja prolazi ispod radara, a ima jako veliki učinak, pa i fiskalni učinak, dakle na proračun vlade, i naravno prije svega na čitav niz jedinica lokalne samouprave, na potpore i poticaje njihovom razvoju. Dakle, što se dogodilo? Znači, početkom godine vlada je donijela odluku o razvrstavanju jedinica lokalne samouprave prema indeksu razvijenosti. I to je sve ok izgledalo na prvu. Međutim, evo, mi u SDP-u smo ušli u jedan proces analize cijele te priče i utvrdili smo da u toj proceduri napravljena jedna gruba pogreška. Dakle, što se tiče metodologije izračuna indeksa razvijenosti jedinica lokalne i regionalne samouprave, tu u ovom trenutku ne dajemo naglasak, nego isključivo na pogrešku u samom izračunu, zbog čega se događa da po našoj procjeni čak 275 jedinica lokalne samouprave bi zbog te greške bile u pogrešnom statusu. Dakle, nakon ispravki te jedinice bi mijenjale status i to na način da se popravi njihov položaj u smislu mogućnosti i potencijala korištenja potpora u budućnosti. Čak 70 jedinica, pazite, 70 jedinica od 556 bi promijenilo status od iznadprosječno razvijenih u ispodprosječno razvijenih. Dakle, iznad 100 prešle bi ispod 100 i na taj način bi mogle koristiti vrlo izdašne potpore, a time bi i fiskalni učinak bio u smislu rezerviranja većeg iznosa sredstava u državnom proračunu da bi se te jedinice poduprlo u različitim segmentima. Danas će te primjere ovdje zajedno sa mnom pokazati moji kolege, odnosno kolegica Blanka Stipčić-Berić, koja je načelnica Kraljevca na Sutli, a s nama je i kolega Mario Klapša, koji je načelnik općine Maruševac. I jedna i druga općina po tom novom izračunu bi zapravo bile jedna od onih ili dvije od onih 70 koje bi promijenile status od iznadprosječno prema ispodprosječno razvijenim i na taj način ostvarili značajno veća prava i mogućnosti u financiranju vlastitog razvoja. I to je svrha cijele ove priče. Ja ću vam samo reći da među ovih 70 se nalazi čitav niz vrlo poznatih jedinica lokalne samouprave koje, ja bih rekao, su u prošlom razdoblju bile upravo razvojno opterećene još posljedicama ratnih razaranja, kao što je jedan Vukovar, kao što je jedan Pakrac, kao što je jedan Drniš. Tu su još Sinj, tu je Kutina, tu je Škabrnja, tu je dakle čitav niz i gradova i općina koje bi novim izračunom i eliminiranjem te pogreške dobile status ispodprosječno razvijenih i njihove razvojne mogućnosti u smislu razvojnih poticaja i potpora bi se značajno uvećale. Kakvi poticaji, o tome će nešto kolegica i kolega kasnije reći. E sad, ja sam dužan uz ovaj uvodni, ja bih rekao, sažetak cijele ove priče, dužan sam pokazati na jednom primjeru gdje je zapravo greška napravljena. To je malo stručnije, ali je bitan argument. I zato nalazim potrebu da vam i to spomenem danas. To je sadržaj ove prezentacije koju smo vam stavili na raspolaganje, gdje možete stvarno u detalje vidjeti o čemu se radi
a ja ću samo ono najvažnije. Dakle, u mjerenju indeksa razvijenosti imamo ukupno 6 pokazatelja. Dva, ili prva dva od njih su pokazatelji koji se odnose na dohodak po stanovniku i izvorni prihodi proračuna po stanovniku. I ono što se dogodilo ljudima koji su to radili, ja još uvijek ne razumijem zašto im se takva greška potkrala. Na izgled banalna greška ima ogromne posljedice, kao što sam rekao, u novom razvrstavanju koje će se morati napraviti. I ja sam pripremio tu jedan dopis ministru i jutros je taj dopis ministru regionalnog razvoja i fondova Europske unije išao sa zahtjevom da se ta greška otkloni i da se napravi novi izračun. Što se dogodilo? Pogledajte. Znači, kod ta dva pokazatelja koji idu per capita, u proceduri, u skladu s metodologijom, treba izračunati prosjek prosjeka. Dakle, treba izračunati prosjek prosječnog dohotka po stanovniku i prosjek prosječnih izvornih prihoda za cijelu Hrvatsku. I tu su oni išli jednom jednostavnom metodom da su zbrojili, recimo, vidite, oni su jednostavno zbrojili prosječni dohodak po stanovniku svih županija i grada Zagreba, odnosno u drugom primjeru svih 556 jedinica lokalne samouprave i to jednostavno podijelili sa 21, odnosno 556. Što je naravno krivo. A zašto je krivo? Vrlo je jednostavno to shvatiti. Dakle, na taj način, u slučaju županija, oni su na jednaki način tretirali grad Zagreb, koji ima 800 tisuća stanovnika, ili nešto manje, i Ličko-senjsku županiju koja ima 40 tisuća stanovnika. Dakle, 20 puta manje. I sad zamislite da ste vi dali istu vrijednost i istu važnost gradu Zagrebu i Ličko-senjskoj županiji u izračunu te prosječne vrijednosti. Tu nešto ne štima, već na prvi pogled. Dakle, ne treba biti veliki matematičar ili statističar da biste to shvatili. Znači, umjesto te jednostavne aritmetičke sredine, svaki prosjek pojedinačne jedinice ili regionalne ili lokalne samouprave je trebalo ponderirati sa njima pripadajućim brojem stanovnika koji odražava veličinu te jedinice i njenu relativnu važnost kod određivanja određenog prosjeka. Evo, ne znam kako bi vam jednostavnije to prikazao, jer zaista eklatantna greška da u tom smislu jednaki ponder dodijelite i jednoj i drugoj županiji ili svih 21, a da pritom ne uvažite njihovu razliku u veličini, odnosno u broju stanovnika. I sad, da vidite koji je efekt toga. Znači, ako gledate kako su oni to računali, dobit ćete prosječni dohodak po stanovniku od 39.800. Ako primijenite metodologiju ovu o kojoj ja govorim, da je jedina ispravna, onda dobijate 43.700, što je sasvim logično da je to više, jer grad Zagreb i druge razvijene županije vuku taj prosjek prema sebi, prema gore. I naravno, sve ono što je dalje računato u smislu tog indeksa razvijenosti je pogrešno. I kad smo mi to simulirali, dakle, iznova, dogodilo se ono o čemu sam vam malo prije rekao, a to je, evo vidite ovo tu, znači, ukupno 275 jedinica mijenja status iz, da, to nisam napomenuo, dakle, mi imamo 8 kategorija razvijenosti po indeksu razvijenosti jedinica lokalne samouprave. Novim izračunom, tu je prikazan broj koji mijenja status iz 8. u 7. kategoriju, iz 7. u 6., iz 6. u 5. i tako dalje i tako dalje. Sve jedinice koje se nalaze od 5. do 8. su iznad prosječno razvijene,
a od prve do četvrte su ispod prosječno razvijene. Ove jedinice od 1 do 4 zapravo uživaju najveće potpore od države i mnoge jedinice lokalne samouprave se zaista tako i osjećaju da nisu još dosegli tu razinu koja bi rekla da je vrijeme da se potpore ukinu ili prekinu. Tu su dvoje ljudi koji će vam više oko toga reći iz svoga vlastitoga primjera. Još jednom ponavljam, veliki je prostor primjene indeksa razvijenosti kada se dodjeljuju te potpore. Jedan od najeklatantnijih i najnovijih primjera je ovaj tu, gdje su uvedeni, vidite, za 8 skupina, uvedeno je sufinanciranje vrtića u jedinicama lokalne samouprave od 6 pa do 50% ukupnih troškova njihovog funkcioniranja. To je uvedeno 2023. godine, dakle vrlo recentno, jako novo i jako zanimljivo za jedinice lokalne samouprave. I sada vidite, nije sve jedno da li ste u četvrtoj, petoj, sedmoj, osmoj. Ako ste najrazvijeniji, dobit ćete samo 6% financiranja. Ako ste u prvoj skupini najmanje razvijenih, dobit ćete čak 50% financiranja svih troškova vrtića. Samo jedan primjer. Slične primjere imamo i u nastavku, da sada ja ne duljim, ali recimo evo, primjer bodovanja EU projekata vezano za status kojoj razvojnoj skupini pripadate. Pa tako recimo u ovom primjeru jednog projekta ili natječaja, vi imate situaciju da vam se jedinice od prve do četvrte skupine razvijenosti ili bolje rečeno nerazvijenosti u startu dobivaju 15 bodova za određene razvojne projekte, što je 50% minimalnog broja koji trebate ostvariti. Čak 50%, samo zato što pripadate određenoj skupini prema indeksu razvijenosti. Možda ovako na prvi pogled izgleda malo komplicirano, ali u suštini je vrlo jednostavno. Mnoge jedinice imaju interes biti tamo gdje realno pripadaju, a ne tamo gdje im je ovaj pogrešan izračun indeksa razvijenosti doveo, dakle potpuno nerealno, digao ih je stupanj više u razvijenosti, a zapravo se to nije nikako smjelo dogoditi. Oni očekuju da se to popravi, oni očekuju nakon toga i veću potporu države, jer su stvarno još uvijek na toj razini razvijenosti i infrastrukture i usluga tipa predškolskog odgoja i ostaloga da zaslužuju tu potporu.